Odigrano je 7. kolo 3. nogometne lige Zapad, a u nastavku vam donosimo rezultate istarskih i riječkih klubova. Tako je Pazinka na Hreljinskoj Lonji osvojila bod s goditkom Rojnića u 72. minuti utakmice. Goropadni brodograditelji nastavljaju s dobrim partijama, ovog puta u derbiju kola pao je klub iz Buja rezultatom 1:3. I Rudar je doživio poraz, bolji su bili nogometaši Nehaja na Labinskim Zelenicama s minimalnih 0:1. Spomenimo i kako se utakmica Medulina i Rovinja nije odigrala. Od ostalih rezultata Crkvenica je poražen od Pomorca s 1:2, Kraljevica je nadigrala Cres 2:0, dok je Halubjan na svom terenu stradao od Vinodola. Sedam od sedam, odnosno maksimalnih 21 bod u dosadašnjem dijelu prvenstva ima klub iz Pule, a slijedi Vinodol s jednom pobjedom manje. Na trećem su mjestu rovinjski Kanarinci, dok se Nehaj podignuo na četvrto mjesto s 13 bodova. Pomorac je skočio na petu poziciju, a sredina tablice pripada Cresu, Kraljevici, Halubjanu i Naprijed. Na okruglom 10. mjestu Pazinka sa 8 bodova, 2 više od Buja, te 4 više od nogometaša Medulina. Rudar i Crkvenica su posljednje dvije ekipe koje imaju samo 3 boda na kontu. Matković iz Pomorca zabio je Crkvenici što mu je donijelo 7. gol u prvenstvu, a slijede potom Bušić iz Vinodola s golom manje, te Dedić iz Halubjana s 2 gola manje. Uljanikov Simeunović i Stanišić iz Kraljevice stigli su do 4. pogotka. Iduće kolo pružit će nam međusobni istarski dvoboj, pravi derbi, tako će se odigrati u Pazinu, dolaze raspoloženi igrači Buja. Nakon propuštenog susreta s Medulinom, Rovinjci će ugostiti Halubjan, dok će igrači Medulina otići na zahtjevno gostovanje kod senjskog Nehaja. Rudari nakon poraza na svom terenu odlaze u Cres kod istoimenog domaćina, a na Verudi se susreću domaći Uljanik i gosti iz Kraljevice. U susjednoj županiji očekuju nas dvoboj Pomorca i Vinodola, te Crkvenice i Naprijed iz Hrenjina. Krem de la krem istarskog nogometa, ili kako mu vole tepati, istarski nogometni El Clasico vidjeli smo prošlog vikenda u Bujama između istoimenog domaćina i brodograditelja iz Pule. Buježi su sezonu otvorili pobjedom, a potom su zaredala 4 poraza, dok su Ljanikovci u svim utakmicama upisali 3 boda. Stoga je gost došao kao favorit na ovu utakmicu, a takvu je titulu u konačnici i opravdao pobjedom od 1:3. A mi ćemo izvještaj odmah otvoriti pogotkom Uljanika. Simeunović je spustio loptu za Batelića koji odlično pronalazi Pajkovića, a ovaj lijepo pogađa mrežu. Ništa tu nije mogao Milanović na vratima Buja. Novu priliku Uljanika upisali smo u 24. minuti susreta, Pajković je uputio nešto između udarca i ubačaja u 16. Buja, a Milanoviću ispada lopta koju je pokupio Batelić i uputio udarac prema golu Srčani Vadnov čisti iz gol linije. Prvu ozbiljnu priliku domaćina na utakmici vidjeli smo 10 minuta kasnije, Fakin je efektno prebacio Pajkovića i uputio fantastičnu loptu za Perošu kojem udarac u nastavku brani Jurak. Uljanik je prijetio iz raznih pozicija, a jednu takvu vidimo 2 minute kasnije. Batelić je dodao za Pajkovića, ovaj sjajno gađa drugi kut i pogađa stativu, a nakon odbijanca loptu u mrežu nije uspio spremiti kapetan Jokić. Drugi dio utakmice odlično su otvorili domaćini, jedan točan centaršut u 16. brodograditelja, Šoškić puca glavom, Jurak još jednom na pravom mjestu. No zato su zeleno-crni okrunili odličnu akciju 59. minuti susreta, Šepić je ubacio u sredinu, Šoškić promašio primanje, a u nastavku akcije Krizmanić gađa drugi kut za 1:1 na semaforu. I onda ključni trenutak utakmice. Buježi su u 2 navrata loše reagirali u fazi obrane, lopta je došla do Mudreše koji je u igru ušao 10 minuta ranije i onda pogodio za 1:2. Do kraja utakmice upisali smo još jedan gol u mreži Buja, Jokić je u 73. potegnuo polu kontru i pucao, Milanović brani, a Simeunović otpada kvako posprema u mrežu za konačnih Buje 1, Uljanik 3. Gosti su tako zadržali 100% učinak i trenutno drže prvo mjesto na tablici. U idućem kolu na svom terenu igraju protiv Kraljevice, dok će Buježi priliku za izlazak iz negativnog niza tražiti protiv Pazinke u još jednom istarskom derbiju. Četvrti rang natjecanja u skupini Rijeka otvaramo istarskim derbijem između sjevera i juga, odnosno Umaga i Banjola. Gosti su na pogon Andreje Bičaka s minimalnih 1:0 svladali domaćina i tako uzeli 3 boda.
Funtana je pak na Kantridi protiv Lokomotive doživjela prvi poraz u sezoni, rezultat je također završio 1-0. Spomenimo i kako su Funtanjani odigrali nekoliko dana kasnije i za ostalu utakmicu petog kola te upisali još jedan poraz sa istim rezultatom, ovog puta bolji su bili nogometaši Otočca. U Novalju je došla Fažanska Mladost i stradala s pokerom golova, a Draga je svladala Žminj s petardom golova. Upisali smo jedan remi u prvenstvu kojeg su odigrali Otočac i Borac te još dvije petarde, Omišalj je tako bio bolji od Klane, dok je Gospić porazio Lovran istim rezultatom. Omišalj je sa 6 pobjeda i jednim remijem na vrhu tablice prvenstva te sada prvom pratitelju u Lokomotivi bježi za 3 boda. 15 bodova imaju na trećem i četvrtom mjestu Novalje i Umag, a Banjole su zauzele petu poziciju sa 14 bodova. Otočac na 6. mjestu bježi Funtani za 1 bod, dok je Draga trenutno na 8. mjestu. 7 bodova imaju Borac i Žminj, 6 ima Gospić, a po 3 boda imaju Mladost i Klana. Posljednja je Momčad Lovrana sa samo jednim bodom iz 7 utakmica. Ahmad Šarbini ne prestaje davati glavobolje protivničkim braničima, nakon ovog kola prvi je na vrhu tablice s okruglih 10 golova. Slijede Pičuljan iz Lokomotive, te Prtenjača iz Omišlja s 8 golova, a blizu su i Žminski Lepinica te Župan iz Novalje sa 6 golova. Istarski predstavnici ovog vikenda imaju teške zadatke, tako će Žminj na svom terenu dočekati lidera prvenstva, dok u Fažanu dolazi 8. plasirana Draga. Pred malim ekranima na ovom YouTube kanalu moći ćete gledati susret Funtane i Novalje, ali i Banjola i Lokomotive. Umag će nakon poraza u istarskom derbiju ovog puta otputovati na uvijek teško gostovanje u Otočac. U utakmice u Primorsko-goranskoj županiji spomenimo kako Lovran putuje u Bakar kod tamošnjeg borca, dok će Klana ugostiti Momčad Gospića. Iza nas je rekordan vikend po broju golova, mogli smo ih vidjeti čak 39 u 7 odigranih susreta. Ližnjani na Šaraju gostio Velovršana i slavio s 3-0, dok su Matošević i Koraca zabili za pobjedu Vrsarana na Dumbrovi. 8 golova, 7 kartona, 3 11 terca, a na kraju remi, to je rezime utakmice u Marčani između istoimenog domaćina i susjeda iz Vodnjana. 8 ih je palo u Marčani, a 7 golova je palo u Montiću, domaćin nije uspio parirati raspoloženim Štinjancima. Pulskoj Istri pripao je derbi kola, pobjeda nad Binežima potvrđena je na samom kraju dvoboja. Najviše pogodaka palo je u Savičenti, gdje su domaći igrači do vrha napunili mrežu Rapca, završilo je 8-1. Konačno, Dajla je bez većih problema svladala Momčad Mladosti iz Rovinjskog Sela, zabivši 7 golova. Istra iz Pule i dalje drži prvu poziciju na tablici uz 17 bodova, jednim više od Štinjana na drugom te dva više od Ližnjana na trećem mjestu. Savinčentini su na četvrtoj poziciji sa 13 bodova, isto koliko imaju i Dajla i Iskra na petoj, odnosno šestoj poziciji. Marčana je na sredini tablice sa 11 bodova te ima dva više od Vrsara, a 3 boda više od Vodnjana. Donji dio tablice pripada Mladosti iz Rovinjskog Sela, Rapcu te Velom Vrhu, dok su zadnje dvije momčadi potpičani Montić. Hat-trick u dvoboju protiv Montića donio je Trešniću iz Štinjana 11 golova na kontu, a na drugom su mjestu Beriša iz Istre iz Pule te Urošević iz Ližnjana sa 6 pogodaka. Agaj, Matija Mišan i Šnur zabili su 5 golova. Iduće kolo donosi nam nekoliko zanimljivih susreta. Na Tivoli dolazi Mladost iz Rovinjskog Sela, bit će to borba 10. i 12. plasirano momčadi prvenstva. Nakon 7 golova u prošlom kolu, Dajla putuje u Rabac, dok će Iskra dočekati raspoloženu momčad iz Savičente. Derbi kola igra se u Štinjanu, gdje dolazi lider prvenstva u borbi za prvo mjesto na tablici. Montić će nakon visokog poraza od Štinjana otputovati u Vodnjan, koji je u prošlom kolu također izgubio utakmicu. Uzbudljivu utakmicu odigrat će i Vrsari i Marčana, odnosno 8. i 7. momčad prvenstva. Zaključno, potpičanci će nakon poraza od Vrsara ovog puta snage sučeliti sa Ližnjanom. U sklopu 7. kola najvišeg ranga županijskog natjecanja, najbolja domaća momčad prvenstva ugostila je na Šaraj ekipu Spulskog Tivolija, koja je u posljednje dvije utakmice zaredala dvije pobjede i tako raspoložena i motivirana došla na ovaj važan susret. No, Ližnjan se ipak pokazao kao tvrdi orah i uzeo 3 boda bez obzira na izostanak nekoliko stožernih igrača. A ovaj ćemo izvještaj početi od drugog poluvremena, budući da prvih 45 minuta susreta, nažalost, nije snimljeno.
Nastavak utakmice ponudio je bolju igru na obje strane, a fantastični gol pišemo kapetanu Ližnjana koji je pogodio s 30 metara, prevariši golmana, a čak se i njegov suigrač u neverici uhvatio za glavu. Isti igrač mogao je nekoliko minuta kasnije ponovno pogoditi, ali pišemo obranu Matoševića nakon koje lopta odsjeda na prečki. Drugi gol na dvoboju pribilježili smo Toniju Bilobrku, koji se najbolje snašao nakon gužve u 16-tercu i zatresao mrežu gostiju. Bilobrk je ponovno bio u prilici u 72. minuti i udarca iz daljine, no nije to ozbiljno ugrozilo gol Matoševića. Sašo Rošević bio je jedan od najboljih igrača na terenu, a i on sam se našao u prilici u 87. minuti, ali Matošević je spreman na takav pokušaj. Nažalost, osim prvog poluvremena nismo vidjeli niti treći gol na utakmici kojeg je zabio upravo Saša Rošević. Ližnjan je tako stigao do pete pobjede u prvenstvu i sada se nalazi na trećem mjestu, a iduće kolo igraće protiv Potpična ponovno na Šaraji. S druge strane, Veli Vrh je nakon dva dobra nastupa opisao jedan loš, a ovog vikenda na svom terenu igra protiv Mladosti iz Rovinjskog Sela. Najbolja momčad lige, raspoložena Istra iz Pule na Fortinu, je pred stotinja gledatelja ugostila nogometaše Iskre iz Vineža, koja je do ove utakmice upisala dvije pobjede te po jedan poraz i remi. Domaćin je s obzirom na bodovno stanje i prezentacije na terenu opravdao ulogu favorita, no Iskra imala svoje konkretne prilike koje su mogli usmjeriti susret u njihovu korist. Susret otvaramo pokušajem zeleno-žuti i slobodnog udarca u 17. minuti dvoboja. Antonio Vuković snažno je tukao, ali nedovoljno precizno. Lopta je prošla iznad prečke. Prvo poluvrijeme nije ponudilo gledateljima puno na terenu, no izdvojili smo još i ovu priliku Iskre preko Maksenčuka u 43. minuti, a ishod udarca je isti kao i u prethodnoj situaciji. Ali ćemo zato nastavak utakmice odmah otvoriti slavljem na domaćoj klupi. Greška gostujuće obrane omogućila je Tomislavu Babiću okomiti prolazak po desnoj strani i udarac koji je zatresao mrežu za 1-0. Petnaest minuta kasnije, Iskra je mogla izjednačiti preko Malkića, a dojam je da ipak nedostalo koncentracije u ovom pokušaju nakon ubacivanja iz kuta. Selimo na lijevu polovicu, ponovno domaća momčad prijeti, ali obranu upisuje Todorović na vratima Iskre. No, spomenuti vratar ništa nije mogao u 85. minuti susreta, Vuković je savršeno pogodio za jedan od najljepših golova kola. Samo minutu kasnije, ako su i postojale dvojbe oko pobjednika, Marković ih je otklonio s goditkom koji je zasigurno zagrio dlanove svakog ljubitelja županijskog nogometa. Istra je tako nastavila pozitivan niz, a hoće li to biti slučaj i nakon ovog vikenda vidit ćemo u derbiju sa Štinjanom. S druge strane, Iskra će gorak okus poraza pokušati isprati na svom terenu. U još jednom zahtjevnom susretu dolaze igrači Smoljanci Sloboda. Pravu nogometnu poslasticu vidjeli smo prošlog vikenda u Marčani, gdje je istoimeni klub ugostio susjede iz Vodnjana. Ova je sezona poprilično dobra za obje ekipe, osobito jer treneri iz oba tabora gaje atraktivan i napadački stil nogometa. Stoga se očekivala uzbudljiva utakmica s puno šansi golova na obje strane, a gledatelji su to u konačnici i dobili. A počelo je otvaranjem i snova za domaćina. Igrala se druga minuta susreta, jedna naizgled bezopasna lopta završila je kod Agaja, koji snažno tuče prema golu, a pritisak Birkića urodio je plodom koji zabija iz neposredne blizine. Niti pet minuta igre donio je novi prekid. Ovog puta Kruškić ruši strijelca prvog gola, a glavni sudac utakmice Edin Šehić bez oklijevanja pokazuje na bijelu točku. Andrija Šnur uzima zalet i trese mrežu za 2-0. Na prvi udarac u okvir gola Marčane čekali smo 17 minuta igre. Marin Sić izbio je na lijevu stranu terena i gađao prvi kut. David Pletikos odlično brani. A onda novi šok za goste. Šnur šalje zlata vrijednu loptu u for, a Agaj nas je već naviknuo da u takvoj situaciji pišemo gol, što je i ovdje bio slučaj. 3-0 vodi Marčana. Dvije minute kasnije, novi prekršaj za udarac s 11 metara. Šnur je neoprezno startao prema Halitiju, spomenuti igrač pada, Šehić još jednom pokazuje na penal. Odgovornost preuzima Štrpin i smanjuje na 3-1. Igralo se potom mirno na obje strane sve do 43. minute, kada Marin Sić visoko skače nakon odličnog ubačaja i pogađa za 3:2.
Domaćin kao da se ispuhao, gosti dobili novu energiju koju su iskoristili preko Sića u sudačkoj nadoknadi prvog dijela za prvo izjednačenje na susretu. Drugi dio su odlično otvorili Vodnjanci. Još jednom je zaspala obrana crvenih, ovog puta precizan je Nikola Marjanović eurogolom u lijevi kut gola Marčane. Zanimljivostima nikad kraja. Edin Šehić je po treći put na susretu pokazao prekršaj za penal u 65. minuti kada Mošnja ruši Dragišića. Isti igrač odmah je uzeo loptu i stavio ju na bijelu točku koju je i uspješno realizirao za 4:4. Do kraja utakmice upisali smo još i ovaj pokušaj Marčane koja je do 3 boda mogla doći preko Birkića, no nedostajalo ipak malo preciznosti. 8 golova, 7 kartona, 3 jedanaesterca, na kraju remi. To je rezime ove utakmice. Marčana će u idućem kolu otići na gostovanje u Vrsar, dok će Vodnjan na svom terenu igrati protiv Fenjeraša iz Muntića. Najviši rang županijskog prvenstva ponudio nam je dvoboj Smoljanci Sloboda i Rapca, odnosno utakmicu koja je u konačnici završila sa 9 golova, a mreže su se tresle na obje strane. Bio je to jednosmjeran dvoboj u kojem je domaćin od samog starta preuzeo inicijativu i nije dopustio nikakva iznenađenja. Već u drugoj minuti prvi pogodak na susretu. Dadić je kao zadnji vezni poslao jednu loptu u for za Maura Mišana, Knapić pada, a ranije spomenuti napadač postiže pogodak za 1-0. Igralo se potom samo 9 minuta kada smo vidjeli novi pogodak na susretu. Ovog puta precizan je bio Peršić nakon ubacivanja iz kuta. Treći strijelac na dvoboju svoje svjetlo pozornice dočekao nakon pola sata igre, jedan odbijanac gostujuće obrane završio na prečki, a potom i kod Banovića u nogama koji trese mrežu Rapca. Još jedan prekid bio je koban za goste. Igrala se 43. minuta susreta, ubacivanje iz kuta, a najbolje se snalazi Mauro Mišan za njegov drugi, a ukupno 4. gol na susretu. Gosti nisu često prijetili, no zato će ovaj gol s pravom ući u kategoriju za gol tjedna. Vedran Biočić nije mogao bolje pogoditi za jedini gol Rapca na utakmici. Drugo poluvrijeme nastavilo se golijadom domaćina. Ivan Banović još jednom je zatresao mrežu gostiju, ovog puta preciznim dalekometnim udarcem za 5-1 na semaforu. Povećanje na 6-1 dijelo je školski odigrane akcije koja je započela preko kapetana Furlanića, nastavila se preko Vuzema, a u konačnici se završila preko Matije Mišana. Osim zgoditka Biočića i slobodnog udarca, pravu ljepoticu kola vidjeli smo i od Ivana Furlanića, koji je zatresao mrežu pored nemoćnog Terzića. Konačnik Smoljanci Sloboda 8, Rabac 1 postavio je Dadić u 83. minuti zgoditkom sa polovice terena. Četvrto mjesto na tablici za Savičentine nakon ove pobjede, a njihov poredak vidjet ćemo i nakon idućeg kola u kojem igraju sa Iskrom iz Vineža. Rabac će pak nakon ovog bolnog poraza na svom terenu dočekati motiviranu i raspoloženu Dajlu. Drugi rang županijskog natjecanja donio je dvije odgode. Odgođena je tako utakmica Petrovije i Višnjana za 25. listopada, a u Vižinadi je nastupio prekid već u 16. minuti zbog obilne kiše. Od ostalih susreta upisali smo samo jednu pobjedu gostiju, tako je na Kruškićev pogon 3 boda upisao Valmedon na gostovanju u Buzetu. Bez pogodaka završio je susret Kanfanara i Valdebeka, dok Istra i Stara nije dopustila nikakvo iznenađenje, pogotke su postigli Jetmir Maksuti i Edi Salković. 6 golova vidjeli smo na utakmici Arne Peruški i Momjana, a gosti su prvi poveli, no kasnije i primili 5 pogodaka. Zaključno, Nikola Vučetić je doveo Peroj u vodstvu 29. Manuel Ferenac poravnao za Kaštelirce, ipak Ivan Vučerić u 40. zabija za 2-1, a onda Matija Kraljević 3 minute kasnije postavlja konačnih 3-1.
Kanfanar i Jarne Peruški odigrali su 7 utakmice, drže prva dva mjesta, dok su Višnjanci s utakmicom manje na trećem mjestu uz 12 bodova. Isti broj bodova također ima i Valbano na četvrtom, Vižinada na petom, te Istra i Stara na šestom mjestu. Pero je stigao do 11. boda, a jedan bod manje imaju Vukovi iz Petrovije. Kaštelirova Binci i Valdebek upisali su 7 bodova, Puris i Buzet imaju po 6, dok Brtonigla, Nova Vas i Momjan imaju po 5 bodova u dosadašnjem dijelu prvenstva. Golom protiv Kaštelirova Binci Nikola Vučetić iz Peroja stigao je do 11. prvenstvenog gola. Sandi Križman nije zabio ovog vikenda, ali zato ima 7 golova na kontu. Na trećem je mjestu igrač Vižinade, Paolo Ritoša, 6 puta je tresao protivničke mreže. Iduće, 8. kolo druge županijske nogometne lige otvaramo utakmicom Valdebeka i Valbandona, odnosno 10. i 4. momčadi prvenstva. Buzećani će nakon poraza u prošlom kolu sada sreću okušati kod 9. ekipe prvenstva, dok će Perojci put Brtonigla Nova Vas na još jedan izazovan dvoboj. U Vižinadu dolaze Višnjanci, dok će Vukovi iz Petrovije kod Fenjeraša prvenstva. Nakon pobjede u Krnici, igrači Arne Peruški putuju u Sveti Petar u šumi, a najavu idućeg kola zatvaramo derbijem Kanfanara Istre i Stara, između kojih je samo 2 boda razlike. Šesto kolo treće županijske nogometne lige skupine Sjever s pravom možemo nazvati domaćinskim prvenstvom. Kako je bilo i ovog puta, odigrane su 3 utakmice, a domaće momčadi odnijele su 3 pobjede. Novigrad je na svom terenu s visokih 6-1 svladao ekipu Mojele, dok su Babići izgubili s 2-0 na gostovanju u Marušićima. Konačno, Livade na svom terenu nisu dopustili iznenađenje od strane Grožnjana Oprtalj. Novigrad se nalazi na prvoj poziciji sa 14 bodova, a slijede Marušići na drugom, Babići na trećem, te Livade na četvrtom mjestu sa 9 bodova. 3 boda manje ima Galeb na petoj poziciji, Mojela je skupila 3 boda, dok Grožnjan Oprtalj i dalje čeka na prve bodove u prvenstvu. Saša Kapular i Ivan Prpić iz Novigrada zasluženo su na vrhu liste strijelaca sa 6 pogodaka, a u stopu ih slijede Mijatović iz Marušići te Radin iz Babići sa golom manje. Spomenimo i kako su na trećem mjestu četvorica igrača sa po 4 pogodka. Vodeći Novigrad na kontu ima 14 bodova, odnosno 4 manje zbog disciplinskih odluka, pa možda možemo reći kako još uvijek nije sve gotovo. Naime, Marušići gostuju kod Mojele, a pobjeda bi ih približila na samo 2 boda za ostatka od lidera prvenstva. S druge strane, do 12. boda ovog vikenda mogu i Babići te Livade koji u subotu od 15.30 igraju u Livadama dogovorom klubova. Zaista je dojam da nitko nije u prednosti, a obje momčadi su do sad pokazale određenu kvalitetu. Susret bez rezultatskog imperativa bilo kakve vrste igra se u Marušićima, gdje Grožnjan Oprtalj ugošćuje Galeb. Nominalni domaćin traži prve bodove, a Galeb se pobjedom može gurnuti prema vodećoj četvorki. Najniži rang županijskog natjecanja skupine Jug ponudio je 2 pobjede domaćina, te po 1 remi i pobjedu gostiju. Na Mrlici u Barbanu ispred 90 gledatelja Denis Hrelja doveo je goste u vodstvo u 28. minuti. Pobjedu gostiju je potvrdio Juro Jurišić pogotkom u 82. Cement je pak upisao 4. pobjedu 1-0, ovog puta je strijelac bio Kristijan Kurjaković, a u Šišanu 4 pogotka. Domaći su 2 puta vodili, najprije autogolom, a kasnije zbog gola Kenana Durića, a pominjeni su 2 puta poravnali na 1-1 Donald Mužul, a na 2-2 u 65. minuti Massimo Herić. Nakon što ih je Karlo Kozić s bijele točke doveo u vodstvo, 10 minuta kasnije Dalibor Pliško na isti način poravnava na 1-1 i odlazi se tako na odmor. U nastavku na terenu postoje samo domaći. Zabili su redom Žigant, Peršić, Benazić, a onda je Peršić dodao još jednog za 5-1 pobjedu Jedinstva Omladinac nad Manjadvorcima. Cement nastavlja s odličnim igrama, pa sada ima 15 bodova i maksimalan učinak u 5 odigranih utakmica. Slijedi Raša sa 12 bodova, a u blizini prijete i Polet sa 8, te Barban i Plomin sa 6 bodova. Na 6. mjestu su Manjadvorci, potom Jedinstvo Omladinac i Šišan, a zadnje je momčad iz Galižane sa samo 1 bodom. Raša je na prva 2 mjesta ove tablice dala 3 igrača.
Tako je vodeći Miljković sa 6 pogodaka, a slijede Matulja i Muladić sa 4. Spomenutom dvojicu se pridružio i Mužul iz Plomina. Zanimljivo nas kolo očekuje ovog vikenda. Tako će u Snašiće doći preporođena momčad jedinstva Omladinac, a derbi kola igra se u Raši. Istoimeni domaćin, koji je inače drugoplasirana ekipa prvenstva, dočekuje lidera. Plomin će biti poprište sudara spomenute momčadi i Barbana, a put Kaližane kod Fenjeraša putuje pretposljednji Šišan u derbiju Začelja. Yeah.